Veliki pozdrav svima i dobrodošli na YouTube kanal Moć misli. Kanal na kojem su teme vezane za moć naših misli, rada na sebi, odnosno da pojednostavnite i olakšate vaše živote znanjem o moći misli. Otkrivanje važnosti ciljeva, kreiranja i manifestiranja istih, te spoznaja moći naših uvjerenja koje smo stekli tokom života, kao i da odredite sebi važne vrijednosti kako bi saznali u čemu ste vi to najbolji. Također, suočavanje i spoznaja naših emocija, osjećaja. I zato hoću vam reći jednu veoma važnu stvar zbog koje biste svakako mogli poboljšati kvalitetu vašeg života. Odnosno, okrenuli vaš život za 100% na bolje. Ovo je idealno vrijeme. Početak godine sa novim ciljevima i izazovima. Kao prvo, bilo bi mi drago da se pretplatite na kanal, da ga podijelite dragim ljudima kako bi ih potakli da barem pokušaju svjedočiti uspjehu. Da jednostavno ljudi počnu shvaćati da mogu promijeniti život. Život nije sudbina. Život je, da jednostavno kažem, putovanje kroz beskonačno vrijeme. Život je uspon i pad, uspjeh i neuspjeh. Ali mi kao moćna bića možemo da utičemo na to putovanje. Kako je rekao plemeniti i nadasve veliki Nikola Tesla, mi smo energetska bića. Sve oko nas je energija, vibracija. I ništa nije statično. Cijeli univerzum je u pokretu, u kretanju. Tako i naši životi. Jer mi smo dio te cjeline u kojoj uz pomoć misli i nauke koja se bavi mislima, epigenetikom, možemo uticati na naše sutra. I što nas više bude podiglo svijest o tome da stvaramo budućnost, ona će biti bolja i ljepša za sve nas. Svi smo mi povezani. Energija koja neprestano raste i svojom snagom stvara sve ovo čemu mi svjedočimo i sve što vidimo. To vam dokazuje i butterfly efekt kojeg su naučnici još davno spoznali, a to je kad leptir mahne krilima na Tajvanu, napravi buru na drugoj strani svijeta. I sam do prije nekih 10 godina živio u formi da je sve određeno, da ne mogu ništa promijeniti, da sam nemoćan, da moram teško raditi, da bi naravno preživio. Stvorio sam tu negativna uvjerenja koja su mi naravno diktirala moj put. Ali sad sa spoznajom da postoje mnogobrojni putevi, mnoge realnosti i još tome da mogu svjesno birati u koju želim ući, kojom stazom da krenem i otkrijem ljepotu življenja. Otkrio sam da postoji nešto veće i jače od mene samoga. Otkrio sam da uz pomoć intuicije, kako god joj netko davao definicije, ona me vodila uvijek za moje najveće dobro. I onda odjednom u meni se pojavilo pitanje kako neki mogu biti bogati, sretni, radosni, uspješni. Kako jednostavno netko može da putuje svijetom. I tada i ja krećem u istraživanje. Napravim taj prvi korak
taj početni korak ili, kako ja u šali kažem, krenuo sam u 1. razred osnovne životne škole, one o kojoj nas nisu učili. Guglanje, čitanje knjiga, seminari, edukacije, jednostavno ulaganje u sebi. Kako intelektualno, vremenski, tako i financijski. I sve je to koštalo, ali eto, uspio sam da progledam, da počnem da dišem seminar za seminarom, edukacija za edukacijom, certifikat za certifikatom. I spoznaja da to radi, da mogu mijenjati sebe, te isto tako odlučim i da pomognem i pomažem drugima. Danas postoje mnoge metode koje sam isprobao i uložio vrijeme i novac u sebe. Prvenstveno da se sam uvjerim o čemu se radi, kako se radi i jednostavno da osjetim. I tako ja kao prvašić napravim svoje predmete umjesto matematike, fizike, kemije, nebitno, nove predmete, hipnoterapija, PEAT, rekonektivno iscjeljivanje, Wing Wave, Theta Healing, NLP, coaching, epigenetika. I godinama sam istraživao i proučavao i ostale metode. A eto, na kraju sam odabrao NLP i coaching ili životni trener uz primjenu epigenetike za malu maturu. I svaka od metoda je na svoj način. I ako povjeruješ da ti nešto od toga koristi i može da ti promijeni situaciju, kontekst, nema te sile koja će te zaustaviti na tom tvom putu. U radu sa ljudima uvijek, kažem, prvo pravilo je da morate preuzeti potpunu odgovornost za vaš život. Nitko nije kriv, niti je utjecao na nešto u vašem životu. Drugo pravilo je da napravite čvrstu odluku za promjenu. Treće je da svaki dan za sebe odvojite najmanje pola sata. I ajmo reći, četvrto je da uz samopoštovanje koje morate izgraditi, sebe jednostavno disciplinirate u radu na sebi. A ostalo sve dolazi samo po sebi, neopisivom lakoćom. Kada promijenite misli i navike, tada stupa na snagu kvantna fizika, odnosno kvantno polje, koje je puno mogućnosti. Tada shvaćate da život stvarate sami. Da su vaše misli te koje stvaraju vašu realnost, a ne da vaša stvarnost stvara vaše misli. Kvantna nauka i epigenetika su dokazale da vašu realnost stvaraju vaše misli, odnosno vaša osobnost ili ličnost stvara realnost koju živite. Misli su te koje stvaraju vašu sudbinu. Sudbinu za koju sam i sam nekada mislio da je nepromjenjiva. Evo, poslušajte. Jednog dana prije 10 godina kada sam bio bolestan i na terapijama 5 godina, kao grom iz vedra neba dođe mi rješenje za bolest. Došla mi je misao, a da nisam znao ni od kuda, ni radi čega, ni kako, ništa. Sva sreća je u tome što sam je čuo i prepoznao. I ona mi je vjerovatno dolazila svaki dan, ali kada ne čuješ, ne vidiš, jednostavno živiš život na način na koji sam i do tada živio.
I od tada je krenuo moj osobni rast. Svijet drugčije vidiš, osjetiš. Neka transformacija se dogodi i sve to godinama do danas. Jer 30 i nešto godina života, bez naravno ne najmlađe, si u kavezu. Ne misliš ništa, ne reagiraš. Život se svede na monotoniju, na pokoru, jad. Danas već sa treninzima sa ljudima, korak po korak, i oni postaju nova verzija sebe. Rad na sebi ne traje samo jedan školski sat. Završi se i prvi razred, pa drugi, pa treći. A nastavni plan se zove prepoznavanje života i življenja. Zapravo, cijeli život se uči nešto novo. Dolaze nove spoznaje, nove situacije koje nam ispune životni vijek i koje nas nauče kako da u novom danu osjetimo život, ljubav, pomognemo drugima, budemo voljeni, bogati, cijenjeni, zdravi, osjetimo dobrotu. Smisao života koji sam spoznao i uvjerio se je u davanju i dijeljenju. Davanju podrške, ljubavi, novca, dijeljenju sreće, radosti, znanja, iskustva, pomaganju drugima. A zakon univerzuma kao najjača energija vraća uvijek stostruko. Zdravi i veseli bili.